Zašto volim Classic TV? Prvo i bez kurtoazije, kod mene Classic TV gori više manje stalno. Zato jer on pokazuje neke filmove koji su moje djetinjstvo, moje formiranje, koji su zapravo razlog zašto su mi danas filmovi jedna od najvažnijih stvari na svijetu. Classic TV također vrti neke dokumentarce koje su radili moje kolege i prijatelji i zbog toga ih volim vidjeti, a i mislim da je vrijedno da se ti filmovi prikazuju. Ukratko, program koji neprekidno prikazuje isključivo domaće filmove ne može biti drugo nego moj program.